Dobar dan, moje ime je Jana. Dobar dan, moje ime je Dina. Dobrodošli u naš prvi podcast u kojem smo ugostili ravnateljicu naše male škole, gospođu Sandru Vlahek, profesoricu kemije i biologije. Naše prvo pitanje je, možete li u nekoliko riječi opisati kako je biti ravnateljica? Dobro jutro. Kako je biti ravnateljica? Probudite se rano ujutro, idete u školu i tamo uvijek imate nekakav posao koji vas zaokuplja. Odgovorni ste za sve učenike, za sve učitelje, za svu nastavu, za cijelu zgradu, za to da li je toplo u zgradi, da li je čisto itd. Vratite se doma i opet razmišljate o školi. Evo, kad idete spavati, opet razmišljate što sve treba napraviti u školi. To vam je ukratko biti ravnateljica. Kako ste se odlučili postati ravnateljica? Bila sam vrlo ambiciozna i željela sam nešto promijeniti u sustavu. Eto, i zbog toga sam s nastavničkog mjesta, učiteljskog, otišla na ravnateljstvo. Koje kompetencije treba imati kako bi postali ravnateljica? Morate biti učitelj najmanje 8 godina, nakon toga morate imati stručni ispit naravno položen, morate biti ambiciozni i nakon toga se javiti na natječaj i moraju vas izabrati na tom natječaju. Volite li svoj posao? Jako, jako. Živim za svoj posao. Je li vam bilo lakše raditi u nastavi ili biti ravnateljica? Svaki posao ima svojih izazova. U nastavi radite potpuno drugačije, kao ravnateljica potpuno drugačije, tako da sad kad bih išla mjeriti što je lakše, što je teže, odgovornost je puno veća biti ravnateljica, ali je i učiteljski posao izazovan. Kako dugo ste na poziciji ravnateljice? 13. godinu. Kako je raditi s našim učiteljima? Jesu li isti u zbornici u razredu? Pa ne znam kakvi su baš u razredu, jer ih ja u razredu baš i ne vidim, ali u zbornici je lijepo biti s njima. Jako je lijepo komunicirati s ljudima koji rade svoj posao, koje zanima ovakav posao i tako. Mislim da su u zbornici malo slobodniji nego u razredu. Planirate li ostati ravnateljica do mirovine? Ne. Ne, mislim da sam najveći dio svojeg posla odradila i razmišljam o tome da se vratim u razred. Ove godine moja e-twinning ekipa i ja odlazimo iz škole, osjećamo lagani strah od promjena, ali opet s druge strane veselimo se novim izazovima. Hoće li škola dobiti još nešto novo dok smo još tu? Da li će dobiti ove godine nešto novo? Pa razmišljam, opremamo je polako. Znate da smo u kurikularnoj reformi pa smo dobili nekakva sredstva pa se to koristi, a ovako sad kad razmišljam ne pada mi baš nešto veliko na pamet. Za drugu godinu ćemo vidjeti. Preko medija moglo se čuti puno različitih mišljenja i stava o kurikularnoj reformi. Smatrate li je dobro? Smatram svaku novost koja se donosi dobrom, zbog toga jer u školi treba nešto mijenjati. Svaki učitelj tu kurikularnu reformu može prilagoditi da ona bude jako dobra za učenike i zbog toga pozdravljam kurikularnu reformu. Kako ravnatelji sprovode reformu u svom poslu i imali je uopće? Ravnatelji stalno moraju mijenjati nešto u svojem poslu, stalno dobivamo nove zadatke, drugačije, nove tablice za ispunjavati. I mi isto tako se obrazujemo i mi isto tako slušamo puno toga što se dešava, koje su promjene. Da bi učitelji htjeli nešto novo napraviti, mi ih moramo potaknuti, tako da moramo se usavršavati i moramo se mijenjati. Evo, bližimo se kraju našeg prvog intervjua. Hvala vam što ste, zadovoljstvo nam je što smo vas ugostili. Pa smo za kraj pripremili pitanje koje je zakupilo cijelu školu, osobito naše roditelje, pa tako i učitelje. Naime, nedavno ravnatelji su pojedinih srednjih škola otišli u New York. Iz medija se dalo iščitati da su putovanja platile škole. Koji je vaš stav prema ovakvome potezu pojedinih ravnatelja? Može li naša škola platiti takvo putovanje? Te zašto nisu pozvali učitelje? Ne znam zbog čega nisu pozvali učitelje. Naša škola plaća isključivo stručna službena putovanja.
Tako da, ukoliko se procijeni da je neko putovanje baš službeno i da ga organizira agencija naša koja organizira stručna usavršavanja, onda ja mogu odobriti takvo službeno putovanje. Za New York naša škola trenutno ne bi mogla odobriti takvo putovanje. Poštovana ravnateljice, bilo nam je zadovoljstvo, a vas, dragi slušatelji, srdačno pozdravljamo. Slušajte nas i gledajte. Pozdrav od ekipe Osnovne škole Donji Kraljevec.